glasanjem protiv inicijative za raspuštanjem sabora i za odlazak na izbore, HDZ je pokazao koliko se izbora zapravo boji. Ono što smo danas imali prilike vidjeti jest da niti kolege iz HDZ-a zapravo ne znaju kada će izbori biti, osim onog poznatog da će biti u ustavnom roku, kad naravno izvan ustavnog roka niti ne mogu pravno se održati. Činjenica jest da zbog ovako organiziranog napada na pravosuđe koje je izveo Andrej Plenković na način da je postavio Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika u kombinaciji sa donošenjem takozvanog Lex AP-a, je dovelo do toga da se HDZ-u ozbiljno i HDZ-ovoj vladi trese stolica i da Plenković se ne može odlučiti sada izaći na izbore. Također, ono što je važno je da mi našu borbu nastavljamo i ovdje u instituciji, dakle u Hrvatskom saboru, gdje ćemo brojnim inicijativama nastojati ili spriječiti štetu koja može nastati dalje po institucije sve do izbora, ali isto tako ukazati javnosti na to da borba još nije gotova jer Ivan Turudić još nije sjeo na mjesto glavnog državnog odvjetnika. Međutim, nastavit ćemo tu borbu i na ulicama i zato evo pozivam sve građane da 23.3. diljem Hrvatske nam se pridruže u jasnom i glasnom dosta je i da zatraže odlazak na izbore, jer je to jedini način da zaustavimo korupciju, da zaustavimo ovaj lopovluk, ali i da zaustavimo to da zbog te krađe, zbog tog lopovluka nama se uništavaju i institucije. Jednom kada se uništi do kraja i DORH i USKOK, teško će se biti vratiti na nultu točku iz koje ćemo morati graditi ponovno tu instituciju. To nije lako. Institucije se grade desetljećima, a mogu se uništiti u ovako kratkom periodu ovakvim potezima. I to su točke zbog kojih treba i vrijedi izaći na ulicu. Jer radi se i o našoj budućnosti, ali i o budućnosti naše sljedeće generacije. Je li vrijeme da prosvjed u Zagrebu preselite s Markovog na Trg bana Jelačića ako želite pokazati snagu? Nismo još razgovarali o lokacijama, ne. Ako ostanete na Markovom, jasno vam je da će vam oporba spočitavati i da ne možete ovdje dobro ljudi. Pa, to činjenica da se nije razgovaralo o lokacijama, znači da se nije razgovaralo niti o Markovom trgu. Dobro, imali ste sastanak sad neki dan u stranci oko koalicija, tako. Što je... Dakle, vijeće stranke koje je glavno tijelo koje donosi tu vrstu političkih odluka jest podržalo vodstvo stranke da pregovara sa SDP-om oko točkaste koalicije i jednako tako da nastavimo razgovore i sa Dalijom Oreškovićem. I šta, tek slijede razgovor? Tek slijede. Bili ste s Grbinom jučer, niste to spomenuli? Ne, ali moram vam reći, dakle, što se nas tiče, pregovori se neće vršiti preko medija. Neće se vršiti preko medija. Mi smo sad rekli, dakle, ono što mislim da je važno za javnost i da javnost zna, a to je da postoji podrška stranke za razgovore sa SDP-om i Dalijom Orešković o točkastoj koaliciji. Do kraja tih pregovora nećemo izvještavati ono što se razgovara sa tim i pregovara sa tim strankama, jer smatramo da je to neozbiljno i da je vođenje pregovora, kao i bilo kako davanje informacija za koje se ljudi dogovore da nisu gotove ili da nismo još ih razriješili, davanje preko medija i plasiranje van, neozbiljan način vođenja politike. I mislim da se trebamo malo i tu vratiti na početne postavke. Jel? Pregovori se ne vode pred kamerama. Koja izborna jedinica dolazi u opet za točkastu koaliciju? O tome ćemo također razgovarati sa SDP-om, to će biti dio naših pregovora. I odnosi Hrvatske i Srbije, po vama režirana predstava ili stvarna nekakva realna opasnost? Gledajte, navikli smo da se uvijek dižu tenzije u predizborno vrijeme i na toj relaciji. Međutim, nije to samo to. Ja? Dakle, ako, što se mene tiče, dakle, Srbija ne može sjediti na dva stolca, odnosno pretvarati se da sjedi na stolcu Europske unije i solidarnosti sa Europskom unijom, a istovremeno šurovati sa Rusijom. Dakle, ne može. I tome treba zaista reći također dosta.
I ta tolerancija koja se pokazuje, ona ima svoju logiku. Ta logika je da naravno Srbija ne ode u potpunosti u krilo Rusije. Ali isto tako, nemojmo zaboraviti kako popuštanja i toleriranja autokratskih režima, a onda i njihovog povezivanja s drugim sličnima, završavaju. I što se mene tiče, i Hrvatska, kao i cijela Evropska unija, se tu mora jasno postaviti. I ne može dozvoljavati da se sjedne na dva stolca. A da ne govorim, naravno, o pitanjima izbora u Srbiji, za koje također smatramo da su zaista predstavljali izbornu prijevaru birača, također da su bili manipulirani, kao i to da vi zapravo nemate osnovne neovisne institucije danas više u Srbiji, uključujući i medije, koji bi mogli doprinijeti tome da dođe do demokratizacije Srbije. Tamo su se sve institucije uništile. I zato mi ovdje upozoravamo na poteze Andreja Plenkovića, koji nam sve više sliče na poteze Orbana i Vučića, jer Hrvatska neće biti Mađarska, niće biti Srbija.